Poštovani gledaoci, dobroveče. Evo kratkog pregleda vijesti iz zemlje i svijeta 5. svibnja. Turizam je razvojna šansa Jugoslavije. On omogućava naše otvaranje prema svijetu i uklapanje u svjetske tokove. To je uz ostalo u današnjem razgovoru s predstavnicima Jugoslavenske turističke privrede u Brelima na Makarskoj rivijeri izjavio predsjednik Saveznog izvršnog vijeća Ante Marković. Turističku ponudu, rekao je, treba obogatiti novim sadržajima i tako pomoći razvoju mješovito tržišno orijentirane turističke privrede. 14. izvanredni kongres Saveza komunista Jugoslavije treba pripremiti cijelo partijsko članstvo. U pripremama kongresa potrebno je stvoriti konstruktivnu atmosferu koja bi omogućila njegov uspješan rad i usredotočila pažnju na ključna pitanja razvoja Saveza komunista i društvenih reformi. Ta ocjena bila je polazište današnje rasprave na prvoj sjednici odbora Centralnog komiteta Saveza komunista Jugoslavije za pripremu 14. izvanrednog kongresa Saveza komunista Jugoslavije. Novi član predsjedništva Jugoslavije iz Kosova je Riza Sapundžiju, odlučili su danas tajnim glasanjem delegati Pokrajinske skupštine. Inače, delegati Skupštine Kosova izabrali su ponovo Vukašina Jokanovića za predsjednika. Zahtjev Univerzitetske konferencije Saveza socijalističke omladine Ljubljane za održavanje javnog skupa sazvanog za 8. svibnja pod nazivom Sloboda četvorice, naša sloboda, gradski sekretarijat za unutrašnje poslove Ljubljane je odbio. Umjesto javnog skupa na Ljubljanskom trgu oslobođenja na istom mjestu, isto vrijeme, bit će održana izvanredna javna sjednica predsjedništva Republičke konferencije Saveza socijalističke omladine Slovenije, odlučilo je predsjedništvo Slovenske omladine. Na osnovu rješenja Osnovnog suda u Ljubljani o prisilnom privođenju na izdržavanje kazne, organi službe unutrašnjih poslova uhapsili su jutros osuđenog Janeza Janšu i odveli ga na izdržavanje zatvorske kazne u Dobu. Od informacija iz svijeta izdvajamo. Prvi čovjek kineske komunističke partije, Zhao Ziyang, odobrio je zahtjeve studenata čiji je štrajk 10 dana potresao Kinu. On je naime izjavio da će opravdani zahtjevi studenata biti ispunjeni, dodajući kako njihov protest ima svoje korijene u greškama koje su u radu počinile partije i vlada. Studenti su odlučili prema vijestima iz Pekinga da od danas prekinu štrajk i ponovo krenu na nastavu. Iranski šef diplomacije Ali Akbar Velayat izjavio da je njegova zemlja spremna za sveti islamski rat protiv Izraela. Iranska štampa ovih dana oštro osuđuje nove političke inicijative vođe palestinske oslobodilačke organizacije Yasser Arafata da se riješi palestinski problem. Dvoje zapadno-njemačkih državljana koji su kasno sinoć oteti na jugu Libanona oslobođeni su jutros poslije 6 sati provedenih u zatočeništvu nepoznatih otmičara. Libanonske radiostanice međutim javljaju da je u rukama otmičara još treći član jedne zapadno-njemačke humanitarne organizacije. Bile su to vijesti, a slijedi širi izvještaj o vremenu sutra. Hvala i doviđenja. Dobro večer. Iako je danas u gotovo čitavoj zemlji, osim na krajnjem jugoistoku, bilo suho, ipak je, moramo priznati, bilo nešto manje sunčanog vremena nego što smo očekivali, osobito u prijepodnevnim satima. No, na kraju dana mislim da ipak možemo zaključiti da je prevladavalo sunčano, a za sutra najavljujemo prolazno pogoršanje. Prije prognoze pogledajmo i današnju dnevnu temperaturu zraka izmjerenu u 14 sati. Zbog umjerene i povećane naoblake, temperatura je bila uglavnom niža od 20 stupnjeva Celzija. Najviše je sunčanog vremena bilo duž Jadrana, kao što možete vidjeti na današnjoj satelitskoj slici, zbog čega je i dnevna temperatura iznosila uglavnom oko 20 i više stupnjeva Celzija. Ovaj kratak filmski prilog snimljen je danas u Splitu. Sa sjevera se našoj zemlji približava novi poremećaj, kojeg baš i nije lako uočiti na satelitskim snimcima, no njegov utjecaj prema našim prognostičkim kartama treba očekivati sutra u drugom dijelu i potkraj dana. Spomenuti poremećaj razmjerno će se brzo premještati preko naše zemlje, tako da će pogoršanje biti prolaznog karaktera uz manje količine oborina.
Sutra prije podne u gotovo cijeloj zemlji bit će pretežno ili djelomično sunčano, no u poslijepodnevnim i večernjim satima uz jačena oblačenja očekujemo mjestimičnu kišu i pljuskove s grmljavinom, i to prije svega u zapadnim i sjevernim krajevima te na sjevernom Jadranu. U istočnom i jugoistočnom dijelu zemlje zadržat će se suho i prevladavajuće sunčano. Puhat će povremeno umjeren vjetar većinom južnih i zapadnih smjerova. Do osvježenja će doći tek u drugom dijelu dana, tako da se najviša dnevna temperatura neće značajnije promijeniti, osim što će na jugoistoku još porasti. U nedjelju će biti malo svježije, ali već uz proljepšanje vremena u gotovo čitavoj zemlji. Moramo još samo upozoriti na mogućnost za lokalne poslijepodnevne pljuskove te na buru koja će zapuhati duž Jadrana. To bi bilo sve. Doviđenja do sutra.